Dobro, ti ćeš provesti ljeto kako? Ukratko. Ja znam kako ću ja, a ti? Pa radno. Radno. Mm-hmm. Ja ću tražiti željezo, ti? Pa dobro, ja ću vjerojatno, šta za neke automobile, a? Pa dobro, budemo vidjeti šta ćemo u svakom slučaju. Vidimo se, apsolutno se vidimo na jesen i to na Sportskoj televiziji. Hvala vam što ste nas pratili. Vidimo se, naravno. Lijep pozdrav.